Da, pričekat ćemo. Mi smo još uvijek, rekao bih, na neki način, neću reći opijeni pobjedom, jer stvarno ne želimo ovoga likva, to smo jučer jasno poručili. Želimo biti čvrsto na zemlji, nastavi dalje raditi ovim tempom, istim za Bjelovar. Kao što sam rekao, za Bjelovar najbolje tek dolazi i treba biti spreman, već ćemo se ovaj tjedan uključiti i raditi neke projekte, jer natječaji se polako već novi otvaraju i jednostavno nema više razloga za slavlje. Mi smo jučer malo professionalni između nas samih, opustili se zajedno sa našim i stranačkim simpatizerima, prijateljima. Jednostavno danas nastavljamo dalje što se tiče gradskog vijeća, imat ćemo većinu u gradskom vijeću, vidjet ćemo na koji način, to ćemo još razgovarati. Ono što nas je najviše iznenadilo, naravno, osim velike podrške u gradskom vijeću je i odlična rezultata za županijsku skupštinu. Po sadašnjim rezultatima koje imamo, imat ćemo 6 mandata u županijskoj skupštini, kao što smo i najavljivali, bit ćemo treća snaga bez koje se neće moći formirati nova županijska većina. Podržamo i dalje Marka Marušića, zdušno kao što smo ga podržavali u prvom krugu. To je jasno vidljivo iz rezultata koji su proistekli na razini grada Bjelovara. Dakle, Marko Marušić je pobjedio, ako se ne varam, za nekih 5%. Vjerujem da taj rezultat iz Bjelovara jasno pokazuju da su ljudi očito željni promjena i da žele neka nova, svježa lica. Marko je naš prijatelj zajednički, mi se poznajemo već 20 godina i sigurno ćemo ga zdušno podržati i u drugom krugu. U svakom slučaju, HSLS pruža ruku svima u županijskoj skupštini, kogod želi surađivati, da sve one dobre projekte iz Bjelovara pretočimo na županijsku razinu. A što se tiče gradskog vijeća, koliko god ovo sad zvučilo kao neka kurtoazija, međutim doista nije, spremni smo podržati i pružiti ruku svim onim strankama koje se zalažu za bolji Bjelovar, da nam se pridruže i da ovaj val na kojem Bjelovar, rekao bih, ide jaši, val pozitivnih stvari, rasta, razvoja, da nam se jednostavno pridruže i da na neki način još dodatno ojačamo i da donosimo dobre kvalitetne odluke i u gradskom vijeću.